I zato, i upravo zato je smjena čelnika SDP-a Istre i SDP-a Pule nešto što nije samo unutar stranačka stvar SDP-a, jer ti čelnici koji su smijenjeni obnašaju visoke dužnosti na nivou kako Istarske županije, tako i na nivou grada Pule. Zato, po meni, to postaje zaista prvorazredno političko pitanje s očitim pokušajem političke destabilizacije Istre. Zato, u ovom trenutku, želim jasno poručiti da jamčimo stabilnost i sigurnost građanima Istre. Zabrinutost koja postoje od sinoć među velikom većinom naših građana ipak, na sreću, nije osnovana, nije potrebna. To je moja jasna poruka. Vijećnici i vijećnici, te izvršna vlast Istre i Pule iz redova IDS-a, a vjerujem i kolegice i kolege iz SDP-a i HNS-a u županiji i gradu Puli, jamče da se nikakvim pritiscima neće popustiti. IDS to sigurno jamče. Naime, izloženi smo svakodnevno pritiscima, a u zadnje vrijeme pogotovo na temu Plomina 3, kojega želimo, kao što smo to već rekli, isključivo na plin. Očito je posljednja sjednica Županijske skupštine na kojemu smo jednoglasno svi članice i članovi vijećnice i vijećnice Županijske skupštine prihvatili zaključak koji sam predložio. Dakle, sve političke opcije su prihvatile predloženi zaključak u ime županije, očito je to razbjesnilo vodstvo SDP-a. Žao mi je zbog toga, jer vjerujem da bi svaka stranka trebala poštivati interese i volje građana, a u ovom slučaju znamo da velika većina građana Istre je spremna prihvatiti termoelektranu Plomin 3, ali isključivo na plin. Mi ostajemo odlučni u obrani tih interesa građana. Rekao bih čak i to. Ova smjena, ova pokušaj političke destabilizacije Istre još je jedan dokaz i još je jedna potreba. Koliko je za Istru važno što postoji snažna i jaka, autentična istarska politička opcija. Istra i njeni građani više od 20 godina s očitim i vrlo jasnim razlogom podržavaju našu politiku. Jer su svjesni da bi Istra bez IDS-a bila igračka u rukama zagrebačkih političkih elita, koje god boje te elite bili. Jasno je da ovim potezom vrh SDP-a najavljuje novu politiku prema Istri, očito ne odgovara im stabilna i politički čvrsta Istra. Zaključujem, vjerujem da građani Istre neovisno o stranačkoj pripadnosti, ipak nikada neće podržati takvu politiku i poručujem IDS je spreman svim sredstvima, kao i uvijek do sada, možda je odlučnije nego ranije, zaštititi interese velike većine građana. Kako komentirate glasanje da će Damir Kajin preći u IDS-a? Ne komentirate. Damir je potpredsjednik IDS-a, i očekujem da će tako biti u budućnosti, nema nikakvih razloga da bude drugačije.